Trup se odnosi na sve mišiće koje se nalaze između ramena i kukova. Čine ga mišići srednjeg dijela tijela, znači prednjeg i stražnjeg dijela, pa i oni koji se ne vide, kao na primjer duboki leđni mišići, duboki trbušni mišići. Mišići trupa služe kao stabilizatori znači, cijeloga tijela. Znači oni rade kad radite čučnjeve, recimo radiš čučnjeve s vanjskim opterećenjem, oni rade, bacaš loptu, oni rade. U biti oni pomažu tijelu pri izvođenju učinkovitih kretnji te vas čuvaju. Znači jednostavno kad bilo koju kretnju izvodite, oni vas čuvaju. Možete napraviti neko testiranje tipa da stavite elektrode za aktivaciju mišića na trup, stavite na ruke. Sad vam neko doda loptu i vi loptu primite. I sad, ako su uključili prije mišiće ruku, ramena, to nije dobro, trebalo bi se prije toga podsvjesno uključiti trup. Znači, možete trup objasniti kao kotač na kojem vise ruke i noge. S druge strane, često puta kažu, to je Mike Bowler rekao, ne možeš ispucati top iz kanua. Šta to znači? Pa ako staviš top koji je jak, ali je kanu slab, ti ćeš ispucati nešto, ali jedno ćeš se raspasti čamac. To znači da je trup taj kanu. Ili recimo imate zid, i sad zid je loš, a šipku stavite koja je dobra. I sad zabijete šipku u taj zid, ona neće se držati zato što je zid loš. Tako da morate gledati na taj način, jednostavno taj trup, što je u prijevodu core, sa engleskog srž, to je nešto što treba biti jako, što treba biti stabilno istovremeno i služi nam za izvođenje svih ostalih vježbi.